Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, pratite još jedno izdanje emisije Poteštat. Večeras govorimo o najmlađem gradu, gradu Solinu, sa mnom u društvu gradonačelnika gospodin Dalibor Ninčević. Dobro večer i dobro mi došli. Dobro večer i vama i pozdravljam sve gledatelje TV Jadra. Protekle dvije godine život nam se doista promijenio, koronavirus je ušao u naše živote, u naše gradove i stvorio jednu sasvim drugačiju sliku. Zapravo mijenjali smo i životne navike, ali i naše prioritete. Kako je stanje u gradu Solinu, koliko je prioritete mijenjao grad Solin u proteklom vašem mandatu? Da, dobro ste rekli, praktično toliko smo se navikli da ćemo se teško naviknuti više na nešto što je normalno. Živjeti u ovakvim uvjetima, funkcionirati, raditi u gradu Solinu i općenito ljudi. A situacija u gradu Solinu je kao i u cijeloj Republici Hrvatskoj. Svi smo na neki način siti ove situacije, jedva čekamo da sve skupa prođe, da se možemo vratiti normalnim aktivnostima kako životnim, obiteljskim, tako i poslovnim. Što se tiče utjecaja na grad Solin, naravno da pored utjecaja na živote i zdravlje ljudi, što je primarno i najvažnije, negativnog utjecaja ima, negativni utjecaj ova situacija je imala i ima i na proračun grada Solina. Prihodi posebno prošle godine su bili znatno smanjeni, ali evo, na sreću, pravovremenom reakcijom, preraspodjelom određenih proračunskih sredstava, uspjeli smo zadržati stabilnost gradskog proračuna, a da pri tome ni jedan važniji gradski projekt nije zastao, nije patio. Isto tako sa svim drugim mjerama, isplatom pronatalitetnih potpora, stipendija, potpore umirovljenicima i tako dalje smo uredno i redovno isplaćivali, isplaćujemo. Tako da evo, što se tiče tog dijela možemo biti mirni i sretni, međutim nismo zadovoljni, nitko od nas nije zadovoljan dok ova situacija traje i čvrsto vjerujem da evo polako je dolaskom toplih vremena i što procijepljenost bude veća da će doista ovaj dosadni iscrpljujući virus biti iza nas. I sami ste rekli, dakle, i uštedama i određenom preraspodjelom, zapravo financijska stabilnost je zadržana u gradu Solinu. Projekti nisu patili, otvoren je nedavno i dječji vrtić Priko vode, novi dječji vrtić, ali aneks osnovne škole Kraljice Jelene. Koliko ste ponosni na taj projekt i je li tim napokon riješen problem neupisane djece oba zaposlena roditelja u gradu Solinu? Da, na taj projekt sam posebno ponosan i ja i svi mi u gradskoj upravi. Zašto? Upravo zbog činjenice koje ste na početku rekli, kao najmlađi grad u Republici Hrvatskoj, naravno da nam je prioritet voditi računa, skrbiti o našim najmlađima. U tom kontekstu i ovaj projekt koji nije u financijskom smislu nije malen, znači sve ukupno je to 26 milijuna kuna, većim dijelom je financirao grad, drugi dio što se tiče učionice za potrebe osnovne škole županija kao osnivač osnovnog školstva i manjim dijelom Ministarstva demografije nekih 750 tisuća kuna. Znači što se tiče tog dijela, uspjeli smo u ovom trenutku ono što je bilo primarno i prioritetno, a to je da su djeca zaposlenih roditelja dobila svoje mjesto u dječjem vrtiću. Međutim, evo, čvrsto vjerujem da će realizacijom dva druga projekta, izgradnjom dva druga vrtića, potreba za upisom djece u dječje vrtiće biti u potpunosti zadovoljena. Jedan će biti dječji vrtić smješten u naselju, dakle, Rupotina, drugi u naselju Sveti Kaju, s tim da u Svetom Kaju će se i dograditi osnovna škola Vjekoslava Parača. U kojoj su fazi ta dva projekta i kad možemo očekivati da će dječica ući u te dječje vrtiće? Pa drago mi je, svaki projekt koji radimo ima svoju vrijednost i drago mi je da se on realizira. Drago mi je da se realizira u centru i Priko vode u svakom našom mjesnom odboru. Ali, nekako, je li moguće ravnomjerno razvijati svaki mjesni odbor? Pa mogu. Naravno da neki sadržaji su kompatibilni da budu u svim mjesnim odborima, neki pak ne. Međutim, ono što sam želio reći, posebno mi je drago kad neke projekte važne, posebno društvenog sadržaja radimo u rubnim dijelovima našeg grada, a to je ovaj vrtić, odnosno cijeli centar, objekt centra u Rupotini. To je isto tako jedan objekt u kojem će biti smješteno pored tri odgojne skupine za djecu predškolske dobi, isto tako i prostori za mjesni odbor, ambulantu, knjižnicu, sve ono što je potrebno za naše sugrađane koji žive ipak u tom rubnom dijelu našeg grada. Vjerujem čvrsto, projekt ide u običajnom zacrtanom dinamikom, da će on u krajnjom slučaju negdje početkom pedagoške godine ili mjesec iza otvoriti svoja vrata i taj vrtić. Usporedo s tim radimo i projektiramo, ishodimo dozvole
za još jedan vrtić u Svetom Kaju uz aneks osnovne škole Vjekoslava Parača koji će se također raditi. Radit će se jedan samostajeći objekt u kojem će biti smješteno 4 odgojne skupine. Od toga je jedna skupina za djecu sa posebnim potrebama. On je sada u fazi, kao što sam rekao, izrade projektne dokumentacije, iće ishođenje dozvola, ali vjerujemo evo da će za neke 2-3 godine i taj objekt biti završen. I onda vjerujem zapravo da ćemo otvaranjem još ta dva vrtića, kao što sam rekao, u potpunosti zadovoljiti potrebu upisa u dječje vrtiće. Evo, to je ono što sam posebno ponosan kao gradonačelnik najmlađeg grada u Republici Hrvatskoj, a potvrda ovog o čemu pričamo je, evo, neka analiza koju sam sada ovih dana radio, zapravo da smo u protekle 4 godine i svake godine odvajamo za funkcioniranje predškolskog odgoja, znači bez gradnje novih vrtića i novih objekata, gotovo 1/4 proračuna grada Solina. To su velika sredstva, ogromna sredstva, ali i slatke brige jer ulažemo u naše najmanje, ulažemo zapravo u budućnost našeg grada. Usporedno s tom analizom radili ste još jednu analizu, dakle riječ je o cijeni vrtića, boravka djece u vrtiću, dakle u privatnom i u gradskom vrtiću. Do čega ste došli, je li završena ta analiza, možemo li očekivati u narednom razdoblju da će se te cijene izjednačiti, jer one su sad doista visoke u privatnim vrtićima? Ja želim, evo, čisto radi javnosti, radi roditelja reći, a vjerovatno to i znaju, da mi i sada iz proračuna grada Solina sufinanciramo rad privatnih vrtića. Znači, dječji vrtić ili ustanova dječjih vrtića Cvrčak je gradska ustanova koju smo mi prema Zakonu o predškolskom odgoju kao osnivač dužni financirati i za plaće djelatnika i za materijalne troškove. Sufinanciramo privatne vrtiće, to nije zakonska obveza, ali obveza prema roditeljima i djeci da imaju svoje mjesto u vrtiću. Znači, mi i sada sufinanciramo rad privatnih vrtića, zavisno od boravku, sa 800 kuna recimo za jasličnu skupinu, nešto manje za cjelodnevni boravak 10-satni i za, naravno, za ove kraće boravke. Cilj nam je da cijena boravka djece u dječjim vrtićima, gradskim dječjim vrtićima i privatnim dječjim vrtićima bude izjednačena, radimo tu analizu, ali isto tako nam je cilj, ne kažem da je usluga u Cvrčkoj bolja, ali nam je cilj da ta usluga bude izjednačena i u dječjem vrtiću Cvrčak i u privatnim vrtićima. Isto tako razmišljanja smo, vrlo brzo ćemo izaći sa tim podacima, odnosno sa onim što planiramo. U buduće cilj nam je da roditelji, naravno, ne samo imaju osjećaj, nego doista da shvate da i meni kao gradonačelniku i svima nama zajedno je svako dijete važno i jednako vrijedno. Ne pravimo razliku da li dijete ide u privatni vrtić ili u gradski vrtić. U tom kontekstu bit će i eventualno to izjednačavanje cijena, ali i izjednačavanje usluga. Dakle, možemo očekivati onda smanjenje cijena u privatnim vrtiću, odnosno u izjednačavanje. Pa neće biti smanjenje cijena. Nije isključeni model da ćemo mi direktno roditeljima uplaćivati tu razliku između gradskih i ovih privatnih vrtića. Evo, sad sam rekao neke stvari, vrlo vjerojatno ćemo možda čak ići u tom smjeru. Vratimo se natrag na škole. Sutra započinju radovi u ulici Svetog Nikole u Svetom Kaju kako bi djeca sigurnije mogla dolaziti do škole, iako ta ulica ne vodi direktno do škole, ali očekuje se uskoro i da će se sama ta dionica do škole urediti. U kojoj fazi uopće pripremne radnje koje prethodile ovim radovima? Pored gradnje vrtića i škola kao objekata, naravno koji su financijski zahtjevni, cijelo ovo vrijeme vodimo računa ili nastojimo voditi računa da stvorimo i tu jednu sigurnost prometovanja, odnosno dolaska djece do škole i vrtića. Nažalost, zbog toga što su kuće i objekti neplanski građeni desetljećima, imamo situaciju da ta situacija nije tome takva. Zato u posljednjih nekoliko godina prilaze svim školama i vrtićima nastojimo isprojektirati, predvidjeti nogostupe. Naravno da je to proces koji traje. Često puta je puno teže napraviti pripremne radnje nego izgraditi nogostup ili izgraditi određenu ulicu. U tom kontekstu i ovo što ste spomenuli, nakon evo gotovo 2 godine iscrpljujućeg posla oko rješavanja imovinsko-pravnih odnosa, izvlaštenja i svega ostalog, malu dionicu, možda nekih 50-ak do 70 metara od crkve Svetog Anastazija do križanja ulice sa Dudinim, konačno evo u ponedjeljak će započeti radovi. Radovi su vrijedni nekih 1.100.000 kuna, bit će oborinska odvodnja, bit će nogostup, znači stvorit će se puno bolji uvjeti za dolazak djece prema osnovnoj školi Vjekoslava Parača. Međutim, taj posao nije gotov. Treba napraviti i nogostup u ulici Dudini do same škole.
to je druga faza koja je u fazi projektiranja, odnosno ishođenja dozvola i u sklopu nje ćemo također izgraditi kanalizacijski sustav za sve one objekte, sve kuće, obiteljske kuće koje ga sada nemaju u tom dijelu ulice. Usporedno s ovom ulicom konstantno se na gradskom vijeću spominje još jedna ulica, to je Braća Radića koja vodi do osnovne škole Kralja Zvonimira. U kojoj fazi ta ulica i kad možemo očekivati njeno uređenje? To je isto tako jedna ulica koja vodi do nove osnovne škole Kralja Zvonimira. Naravno, tu se isto tako javlja jedan problem što su u prostoru dosta toga zadano, ali evo, uhvatili smo se u koštac s tim, izdana je lokacijska dozvola za prvu fazu. Od Dalme prema gore, znači od bivše Dalme prema gore, prema školi, znaju ovi naši sugrađani, oni koji stoje na tom dijelu, na što mislim. Tako da vjerujem da će ta prva dionica, ako bude sve u redu, možda čak i u pauzi sada škole se početi raditi. Istovremeno, sa sjeverne strane, isto tako napravili smo prvi dio nogostupa od ulice Petra Križanja, ulice Petra Kružića i Braće Radića prema dole. Predvidjeli smo otkup zemljišta za drugi dionicu i tako da nam je cilj stvoriti jednu sigurnu zonu, rekao bi, za dolazak sve djece prema novoj osnovnoj školi Kralja Zvonimira. Nije samo tu problem, imamo problem nekih 50 metara još nogostupa ulici Put Majdana prema osnovnoj školi do Lovre Katića koji još uvijek nije sagrađen. To je financijski gotovo pa nikakav projekt. Kad rečem 50 ili 100 tisuća kuna za grad, to je doista nikakva sredstva. To je cesta koja je ingerencija Županijske uprave za ceste, međutim, isto tako moramo ići u izvlaštenje i zato taj dio toliko traje. Međutim, i njega ćemo uskoro riješiti, tako da i taj dio ili tu dionicu ceste još koja nema nogostup u prilazu osnovnoj školi do Lovre Katića bude u potpunosti riješila i stvorili još jedan sigurniji uvjet i sigurniji dolazak djece u školu. Otvorenjem osnovne škole Kralja Zvonimira grad Solin je dobio produženi boravak kojeg između ostalog financira, dakle, grad Solin. Financiranje produženog boravka, odnosno sufinanciranje, se i dalje nastavlja i sljedeće godine. Da, nastavlja se sufinanciranje produženog boravka, nastavlja se sufinanciranje pomoćnika u nastavi, kao i odgajatelja pomoćnika za djecu s posebnim potrebama u vrtićima, tako da svi ti projekti i programi što se tiče škola i vrtića, oni idu dalje. Evo, očekujemo uskoro, nisam to malo prije rekao, očekujemo možda za mjesec dana da bude odobrena i druga faza projekta produženog boravka djece u dječjim vrtićima. Znamo da smo u prvoj fazi zaposlili 50 stručnih suradnika odgajatelja i vjerujem da smo zadovoljili sve uvjete da će biti i potvrđena ta druga faza. Na veliko zadovoljstvo roditelja djece koja idu, dakle, u osnovnu školu, ove godine su financirali ste radne bilježnice, odnosno druge obrazovne materijale. Sredstva su ove godine predviđena u proračunu i za nove osnovnoškolce. Da, sredstva su predviđena od 1 milijun kuna i nema nikakvog razloga. Ove godine čak i malo ranije, jer sad znamo kako to ide. Znači, sva djeca, osim što dobiju osnovnoškolci, osim što dobiju knjige iz državnog proračuna od države, dobit će sve radne bilježnice i ostale radne materijale od grada Solina, odnosno dočekat će ih na školski klub. Spominjali smo malo prije naselje preko vode koje je doista gusto naseljeno, grade se i nove zgrade, tim se stvara i veća potreba za osnovnom školom. Vi ste predvidjeli još jednu osnovnu školu na tom području, u blizini tog područja, jednako tako i srednju školu. Napravljena je analiza, koji su daljnji koraci? Što se tiče pete osnovne škole, mi sada radimo pretpostavke da bi se u jednoj budućnosti ona mogla dogoditi. Znači, kroz prostornu plansku dokumentaciju predvidjeli smo lokaciju kako bi u jednoj budućnosti mogli krenuti u projekt realizacije izgradnje pete osnovne škole. Što je, evo, naša sreća dok se škole u mnogim mjestima, u mnogim gradovima gase. Evo, mi imamo sreću da smo u posljednjih 12-13 godina otvorili dvije nove osnovne škole i planiramo još jednu osnovnu školu. Međutim, želimo našu djecu pratiti od vrtića, škola, kroz njihovo odrastanje i stipendiranja, kroz njihovo odrastanje da i svoje srednjoškolsko obrazovanje mogu nastaviti na području grada Solina. Napravili smo analizu lokacije, u suradnji sa školama napravili smo analizu kretanja na tržištu rada i vjerovatno ta buduća srednja škola, osim dva odjeljenja opće gimnazije, imat će isto tako odjeljenje jezične gimnazije, isto tako neke strukovne smjerove. Tako je. Tako da, evo, vjerujem da je lokacija dobra, ona će se vjerovatno nalaziti u postojećoj zoni društvene namjene na Rapovcu, koja se pokazala najbolje, su tu i sada svi javni sadržaji i naravno da ćemo možda kroz godinu, dvije dana
potpisati ugovor i sporazum sa županijom kao osnivačem srednjeg školstva, krenuti u otkup zemljišta, projektiranje, ishođenje dozvola, naravno da će trebati vremena za to, ali to je jedan projekt koji dugoročno želimo. Sad se čeka odluka županijske skupštine, potom i samog ministarstva za mrežu škola. Dakle, uskoro ćemo onda vidjeti i reakcije, hoćemo li doista u Solinu imati jednu srednju školu. U kojoj fazi razdvajanje što se tiče dječjeg vrtića Cvrčak od vaših zapravo suosnivača, odnosno općina Dugopolje, Klis i Muč? U kojoj fazi to razdvajanje? Što se tiče tog razdvajanja, želim evo čisto radi gledatelja pojasniti jednu situaciju. Mi, naša ustanova, dječji vrtić Cvrčak... Mnogi misle zapravo da će se stvoriti nekakvi dodatna mjesta za njihovu djecu u gradu Solinu, ali zapravo to baš i nije tako. Dajte pojasniti o čemu se zapravo radi i jesu li ti dječji vrtići na području grada Solina ili su na području ovih općina, dakle Klis, Muč i Dugopolje? Oni se isključivo na području tih općina. Do razdvajanja dolazi iz više razloga, najprije da bi podigli razinu kvalitete samog grada, a s druge strane jer je to i zakonska obveza. Znači, po pedagoškim standardima jedna vrtićka ustanova može imati maksimalno, trebala bi imati maksimalno negdje do 450 ili 500 djece. Mi na području grada Solina već sada imamo gotovo 900 djece, govorim isključivo na području grada Solina, a sa suosnivačima je na području drugih općina imamo još oko 200-300 djece, znači sve ukupno oko 1200 djece. Taj proces je sada u fazi da smo mi zatražili mišljenje Ministarstva obrazovanja Osijeka za predškolski odgoj, da smo u razgovoru sa našim partnerima, suosnivačima, i tako da će u prvoj fazi vjerojatno doći do razdvajanja ustanove od općine Dugopolje, općine Muč, a u drugoj fazi i od općine Klis. Međutim, usporedno s tim radit ćemo pripreme kako bi mogli u jednoj srednjoročnoj perspektivi budućnosti napraviti i razdvajanje, odnosno cijepanje postojeće ustanove na dvije na području grada Solina, jer je to, kao što sam rekao, po pedagoškim standardima, a na taj način dobit ćemo mogućnost da uvjeti rada, materijalni uvjeti rada u vrtićima budu još bolji i još kvalitetniji. Korona je u velikoj mjeri utjecala na poduzetnike, ne samo s područja grada Solina, već i na području cijele Hrvatske, ali i globalno svijeta. Svi poduzetnici koji su zadovoljili uvjete i ostvarili pravo na potporu, istu su i dobili. Znači, iznos dodijeljenih potpora ove godine je oko 1 milijun kuna. O koliko zapravo ove godine poduzetnika riječ i kad se može očekivati potpisivanje ugovora s njima? Koje su to zapravo kategorije? Pa evo, prije svega želim reći da smo mi još 2017. godine krenuli sa jednim sveobuhvatnijim programom poticanje razvoja poduzetništva na području grada Solina. U toj prvoj godini osigurali smo nekih 600.000 kuna, pa smo išli na 700.000 kuna, a 2021. godine po 1 milijun kuna. Ove godine, da, u pravu ste, evo, jučer je objavljena ta lista, ugovori će biti pripremljeni biti za potpisivanje za nekih 10-15 dana. Svi oni koji su predali zahtjeve, a ima ih 136 poduzetnika, posebno sam ponosan što među njima i 12 poduzetnika ima, odnosno potpora za novoosnovane tvrtke. Mjere su takve da su se odnosile kombinacija, kao što sam rekao, za novoosnovane tvrtke, suradnju među gospodarskim subjektima, potpora za održavanje tradicijskih zanimanja i naravno uslijed ovog COVID-19 svi oni poduzetnici, posebno uslužne djelatnosti, restorani, kafići, turističke agencije, putničke agencije koje zbog odluke stožera od 11. mjeseca nisu mogle obavljati svoju djelatnost ili kojima je promet znatno pao, im ostvarili su pravo na te pomoći grada. Znači 136 korisnika, ne moraju se brigati sada, svi oni koji su predali zahtjeve ispunjavaju zahtjeve i svi oni su ostvarili pravo na potpore od grada Solina. Maksimalan iznos potpore bio, čini mi se, 30.000 kuna? Zavisno o mjerama, znači one se mogu kumulativno ostvarivati. Recimo za ovu mjeru pomoći uslijed COVID-19 je kombinacija dvije mjere, znači po prvom zaposlenog je 4.000 kuna, za svakog sljedećeg je 2.000 kuna, maksimalno do 10.000 kuna i može se kombinirati s ovom mjerom suradnje među gospodarskim subjektima, recimo ako neki restoran ili kafić ima knjigovodstveni servis na području grada, može ostvariti i tu mjeru. Već prošle godine u mjere su uključeni i poljoprivrednici, OPG-ovci. Kako je stanje ove godine? Da, i njih isto tako čeka. Nismo još uvijek, jer čekamo suglasnost Ministarstva poljoprivrede na program. Kad dobijemo tu suglasnost, objavit ćemo i taj program. Tako da, evo, dakle, nisu zaboravljeni? Ne, sve brojni naši OPG-ovi, ljudi koji imaju OPG-ove, također i ove godine mogu očekivati potpore. Solin u narednom razdoblju očekuju značajne investicije, dakle to se vidi i u izmjenama i dopunama prostornog plana uređenja. Predviđene su i malo prije smo čuli neke i srednja škola i osnovna škola, ali i neke druge investicije, privatne investicije.
Pa ne samo privatne investicije, nego i investicije grada Solina, koje smo evo godinama nekako pripremali i one su sada u fazi realizacije. Evo, istaknut ću nekoliko koje su sada ili u pripremi za počinje sa realizacijom. Znamo da je pri kraju uređenje gradine, naše ljetne pozornice, koje bi, evo, ja se nadam, 1.7. da će i ove mjere nestati, popustiti, da će nekako situacija biti takva da se i program kulturnog ljeta može odvijati na prostoru gradine, odnosno u sasvim novom ruhu uređene gradine sa novom pozornicom, novim gledalištem, ambijentem koji i onako sam po sebi koji je bio prekrasan, sada će biti još ljepši. Isto tako, evo, jučer su otvorene ponude za uređenje Glorijeta. Očekujemo do kraja godine isto tako vrijedan projekt, gotovo 6 milijuna kuna sa raznim sadržajima od prostora za turističku zajednicu, o art kafea do uređenja dječjeg igrališta, potpunog uređenja novog parkinga do samog Glorijeta, gdje će taj ambijent samog centra i gospodina od toga dobiti sasvim novu vizuru. Isto tako Jadro, izvor života je druga faza, ali naravno i puno privatnih investitora koji žele ulagati u Solin, a mi želimo zapravo kroz prostorno plansku dokumentaciju stvoriti uvjete, stvoriti pretpostavke da se Solin može i dalje razvijati, ne samo u smislu stanogradnje, nego u smislu privlačenja investicija. Pa evo, vidjeli smo i svjedočili smo neki dan otvaranje velike tvornice Bobisa upravo na području našeg grada. Evo, sretan sam i zadovoljan kad možemo stvoriti pozitivnu jednu poduzetničku klimu, ne samo kroz potpore, nego i kroz druge stvari, olakšavanje tih administrativnih stvari i barijera kako bi se lakše došlo do dozvola i kako bi privlačili što više investicija na području naše grada. Hoće li se ta poslovna zona širiti i imamo li najavljene neke nove investitore na tom području? Na tom području imamo jednu zonu, to je industrijska zona Karabaš. Naravno da mi sada radimo pretpostavke da bi ona mogla saživjeti. Jedna od pretpostavki da provučemo prometnicu kroz tu zonu. Mi smo sada u fazi da smo ishodovali lokacijsku dozvolu, da krećemo sa otkupom zemljišta kako bi se prometnica mogla izgraditi i kako bi dobili jedan oplemenjen infrastrukturni prostor za privlačenje novih investicija i za otvaranje novih radnih mjesta. Kad govorimo, spomenuli ste dakle cestu kroz poslovnu zonu, moramo se dotaknuti svakako cestogradnje, dakle one važne točke širine koje mnogi godinama već očekuju. Što je sa širinom? Kad možemo napokon očekivati radove? Vidjeli smo dakle da je bilo i u planu nabave. Kad možemo konkretno očekivati ono što se kaže bagere na terenu? Pa vi ste dobro detektirali, međutim širina je iznimno važna. Iznimno važna je, rekao bih, ne za Solin, nego za cijelu ovu prometnu aglomeraciju, širu splitsku prometnu aglomeraciju. Međutim, dozvolite da prije toga spomenem jedan manji projekt u financijskom smislu, manji projekt, a našim sugrađanima, rekao bih, čak i važniji, to je izgradnja ovih pristupnih rampi iz pravca Splita prema naseljima priko vode Mravince i Kućine. Znamo da prvotno prilikom izgradnje nadvožnjaka ona nije bila predviđena, upravo zajedničkim zauzimanjem i mene kao gradonačelnika gradske uprave, ali rekao bih i pritiska, jednog pozitivnog pritiska naših sugrađana, uspjeli smo dovesti do toga da potpišemo sporazum sa Hrvatskim cestama i sada je praktično u fazi da je proveden javni natječaj, da se analiziraju ponude i ja vjerujem evo da će kroz jednu bližu budućnost od mjesec dana biti donesena odluka, jer ima ponuda ispod procijenjene vrijednosti i da će taj projekt isto tako saživjeti, odnosno da ćemo i fizički vidjeti da se on odvija. Svi oni koji prometu tim područjem vidjeli su već semaforizaciju rotora na Bilicama, dakle svi vozači se navikavaju na taj novi režim. Koliko god ona bila nelogična, s druge strane isto tako stvara ipak malo, ne malo, nego poprilično veću sigurnost za sva vozila koje prometuju na tom području, odnosno tim rotorom. Čudi me, bit ću iskren da prije nije bilo puno više nesreća upravo na tom rotoru, ali evo, hvala Bogu nije, sada su semafori, ali kad bude izgrađena ova rampa, onda će biti i puno manja potreba da vozila uopće prolaze tim rotorom kako bi došla do ovih naselja koje sam spomenuo. Evo, samo ću kratko se nadovezati na širine. Da, to je ogroman projekt, vrijedan gotovo 130 milijuna kuna, gdje će se raditi nadvožnjak sa 4 potpuno nova prometna traka. Iznimno važan projekt zbog toga što je to raskrižje koje je po prometnoj opterećenosti vozila, pa čini mi se drugo u Republici Hrvatskoj ili čak prvo. Tako da i tu je isto tako u fazi da je završio javno nadmetanje. E sad, kada me pitate, ja bih volio da to bude šta prije, ali međutim, poznavajući Hrvatske ceste, ne vjerujem da će se upuštati prije turističke sezone u početak radova na tako važnom i zahtjevnom projektu.
Rekonstrukcije ulica su konstantno u tijeku. Građani očekuju naravno svoju ulicu baš na tom popisu. Evo, možete li kratko kazati koje su sljedeće ulice na popisu za rekonstrukciju? Pa znači, evo, uvijek je potrebno dati malo pojašnjenje. Govorili smo sada o ovim velikim projektima, širina, nadvožnjak. To su projekti hrvatskih cesta na području našeg grada. Imamo još županijske ceste koje su u nadležnosti županijske uprave za ceste i ove nerazvrstane gradske ulice koje su u nadležnosti grada Solina. Mi smo evo prije nekoliko dana završili kompletnu rekonstrukciju cijelom dužinom ulice Petra Krešimana IV. U naselju Priko Vode i tako ćemo i dalje. Svake godine u svakom mjesnom odboru po jednu ulicu koja je u, recimo, u najgorem stanju, a gdje budemo imali pripremljeno sve i za širenje rekonstrukciju, ići osigurati sredstva za kompletno uređenje, odnosno rekonstrukciju tih ulica. Međutim, puno je važnije, pored toga, redovito i kvalitetno održavanje ulica. Jer ja često volim reći, to govorim svaki tjedan na kolegiju, da koliko god ovi projekti, veliki infrastrukturni projekti, kapitalni projekti, kao što je izgradnja vrtića, kao što je uređenje gradine, uređenje Jadra, uređenje i gradnja i škola i svih tih velikih projekata, toliko je važno to svakodnevno održavanje i čistoće ulica i krpanje cesta i zamjena rasvjetnih tijela, zelenih površina, zabavnih parkova za djecu. I upravo tu vidim prostora gdje moramo biti još malo više aktivniji i još brže reagirati upravo kada se dogode te stvari ili na zahtjeve građana. Jer ljudima je vrlo važno, vrlo važno ako ima neka rupa na cesti, ako je ta ulica sporedna čak i u gradu, da ta rupa ne čeka mjesecima, već da se zakrepi, ne znam, za 5, 10 ili 15 dana. Kad spominjemo i rekonstrukciju ulica, naravno da svatko u svojoj ulici očekuje i nekakav pločnik, tako da se može tu posebice do škola krenuti tim putem. Međutim, to je jednostavno nekad nemoguće napraviti s obzirom na širinu ulica. Pa rekao sam, na početku da, nažalost, često puta smo u tim planovima limitirani zadanim stanjem u prostoru. Pa tako da, bez obzira na sredstva koje osiguramo, ako nema prostora za širenje i izgradnju nogostupa, onda je to gotovo nemoguće. Većini ljudi je bilo omogućena legalizacija bilo kuća, bilo garaža, tako da su to sada legalni objekti i naravno da nije nam u cilju i da nisu legalni da rušimo ljudima kuće, ali pokušavamo naći kompromis da s jedne strane osiguramo siguran i promet i vozila, ali i pješaka, s druge strane evo da svi ti objekti budu zadržani u prostoru. Uskoro kreće i gradnja pročistača na Jadru. U kojoj to fazi, jeste li upoznati? Vik je dakle dobio građevinsku dozvolu. Je, evo danas smo dobili informaciju koja je podijeljena s javnosti da je dobivena građevinska dozvola. To je iznimno važan projekt, ne samo za Solin, nego za cijelo Split i cijelu ovu aglomeraciju splitsku, u smislu od toga da ne ovisimo više o tim vremenskim prilikama i neprilikama, da li će voda biti mutna, nemutna, čista. Imat ćemo čistu vodu bez obzira na te vremenske prilike, a taj objekt vjerujem da će se odlično uklopiti i ovaj naš projekt Jadro izvor života odmah do Tupinoloma, odnosno i ove druge faze, tako da ćemo biti kompatibilan jedan drugom i zapravo, evo, sretan sam zbog tog projekta koji je veliki i financijski zahtjevan projekt, ne grada Solina nego vodovoda, ali osim te funkcije da će što će nam dati i čistu vodu, da će i funkciju jednu sasvim novu vizuru tog područja. Mnogi su zapravo tek u koroni otkrili Jadro, otkrili izvor Jadra, tako da su konstantno dolazili kao na izletište i uvidjeli da je zapravo prva faza dobro napravljena. Mnogi dolaze, mnogi borave tamo, međutim i postavljalo se pitanje na gradskom vijeću kako održavati to, kako zaštititi to područje s obzirom da mnogi dolaze na to područje, parkiraju baš tamo, ostavljaju otpad iza sebe. Kako se to može kontrolirati? U ovoj fazi kontrole je ta da mi kao grad, odnosno naše komunalno poduzeće, mora i treba, ili to je u opisu posla, češće obilaziti, održavati to područje. Isto tako i naše komunalno redarstvo u suradnji s policijom, znači češće obilaziti i taj Tupinolom i sve te lokalitete koje smo uredili. Da se ne devastira. Da se ne devastira, naravno, u drugoj fazi projekta je predviđene su isto tako i video nadzor i ljudi koji će tamo raditi, koji će tamo dežurati, tako da će onda biti puno lakše. Evo, ja vjerujem da će i to brzo doći. U ponedjeljak se dakle otvaraju ponude za izvođača radova za tu drugu fazu, tako da možemo onda uskoro očekivati izvođača na terenu. Je, evo, nakon dugotrajnih priprema, jer za tako veliki zahtjevan financijski projekt, znamo da je Jadro izvor života projekt vrijedan 24 milijuna kuna, ova prva faza je bila nešto više od 5 milijuna kuna. Za ovu drugu fazu trebalo ga je temeljito pripremiti, iščešljati,
proanalizirati troškovnik i projektnu dokumentaciju i sve ono što treba. Evo, u ponedjeljak je otvaranje ponuda, vjerujem da će ponuda biti više, da će ponude biti ispod procijenjene vrijednosti ili do procijenjene vrijednosti i da će nakon analize ponuda biti izabran kvalitetan izvođač radova i da ćemo, ako ne do kraja godine, onda sasvim sigurno negdje do proljeća iduće godine u potpunosti dobiti uređeno izletište Jadra, kraj naše rijeke Jadro, tako da će ovi ljudi koji sada dolazi itekako u buduće biti prepoznatljivo i za sve druge, ne samo i Solina, Splita, nego vjerujem i brojne strane goste i turiste koji će tu dolaziti. Uredit će se i bunker i parking i zapravo onaj otok. Dakle, sad možemo očekivati značajnije radove. Značajnije su ukatnije radove. Usporede se radi proširenje ceste od skretanja, znači, prema Jadru do samog izvorišta Jadro, novi parking, kao što ste rekli, vjerojatno će biti jedan restoran, potpuno nova uređena dječja igrališta, prezentacijski centar, mjestilište pastrve naše solinske i tako dalje u bunkeru, tako da ja uvjerujem da će to stvarno biti jedan sadržaj koji će uz jedno dobro i kvalitetno i održavanje i upravljanje itekako biti primamljiv svim brojnim gostima koji će tu dolaziti. Malo prije ste spominjali i Glorijet, spominjali ste i Gradinu, paralelno s tim radi se i na kulturnom centru i na trgu koji Solin itekako zaslužuje. U kojoj fazi radovi na tom projektu? Pa to je jedan od projekata, još jedan od projekata koji se financira ili sufinancira sredstvima Europske unije. Evo, daću jedan podatak da smo u posljednje 4 godine uspješno se prijavili ili u provedbi je projekata vrijednosti 80 milijuna kuna koji se financiraju sredstvima Europske unije. Čini mi se 7 od njih je završena, još 8 projekata je u fazi realizacije. Jedan od njih je sasvim sigurno i važniji projekt je uređenje izgradnje kulturnog centra sa pripadajuće javnom površinom ili trgom. Tu smo također kroz ovaj projekt otvorenih ljetnih pozornica kojima je grad Solin nositelj za cijelu ovu aglomeraciju dobili određena sredstva, gotovo 10 milijuna kuna za realizaciju tog projekta. Pripremne radnje smo napravili, izabrali smo rješenje budućeg tog kulturnog centra i javne površine, napravili smo arheološka istraživanja na području bivših baraka pored pošte i sada je u fazi projektiranja glavnog projekta, zatim ishođenja dozvola i naravno kasnije proći će još jedno vrijeme dok se fizički ne započnu radovi, ali vjerujem da će to doista biti jedan projekt koji je itekako potreban gradu Solinu iz više razloga. Kao prvo, djelatnosti, kulturne djelatnosti koje su sada u domu Zvonimir ne mogu zadovoljiti potrebe brojnih udruga i brojnih programa koji se odvijaju sve više i sve bolje na području našeg grada, a s druge strane dobit ćemo mogućnost jedne javne površine, jednog trga, gradskog trga koje grad Solin nema, kao jedno od mjesta okupljališta naših sugrađana pored Gospina otoka, odnosno zelenih površina. Koristit će se naravno i dalje Dom kulture, ali će možda doživjeti svoju rekonstrukciju. Tako je, pa da vjerovatno će doći do rekonstrukcije, odnosno obnavljanja Doma kulture. Naravno da će on biti u svojoj funkciji, ali će imat neke druge sadržaje. Jedan dio sadržaja će ostati, a jedan dio će se prebaciti u novi kulturni centar. Još jedan europski projekt moramo spomenuti, to je projekt Tempus. Dakle, uredit će se na stadionu, dakle iznad stadiona prostorije. Kome će one služiti i kad se kreće s radovima? Čini mi se danas ili jučer ovih dana je pokrenuta javna nabava. Evo, vjerujemo da ćemo i tu dobiti zadovoljavajuće ponude. To je projekt također Tempus koji je prvotno, moram to pojasniti, bio planiran u bivšem kinu u Svetom Kaju. Međutim, nakon analize tog objekta gdje se pokazalo da zapravo da bi trebalo utrošiti puno, puno više sredstava nego što smo mi dobili, jer je objekt doista u derutnom stanju, na katu koji je sada prazan, na katu nogometnog kluba Solin, uredit će se prostorije za start-upove, za poduzetnike, čini mi se 12 ili 15 prostorija, jedne zajedničke prostorije, učionice, predavaonice i tako dalje, tako da ćemo dobiti jedno mjesto, reprezentativno mjesto za poduzetnike, tako da evo, ne mogu biti nego zadovoljniji da pored ovog direktnog pomaganja poduzetnika stvaramo i te druge uvjete i pretpostavke, još kad nisu našla sredstva, onda je to zadovoljstvo puno veće. Hoće li doći ponovno do pokretanja inkubatora možda, ukoliko se smjeste? U ovom trenutku o tome ne razmišljamo. Imamo u sklopu ovog odjela za europske fonde ili odjela za gospodarstvo koji jako dobro funkcionira. Naravno, širenje tog djelatnosti i posla razmišljat ćemo o nekim drugim vidovima upravljanja, jer ovo što ste malo prije pitali, sve ove lokalitete koje mi sada radimo, uključujući i taj Tempus, uključujući
i Gradin, uključujući i Jadro, izvor života, i zapravo sve te lokalitete trebaće jedno kvalitetno upravljanje s tim lokalitetima. Razmišljamo možda objediniti kao jednu posebnu ustanovu koja vodila računa upravo o njima, kako bi i kvaliteta, kao što sam rekao, i održavanje upravljanja bila iz jednog mjesta i bila puno bolja i kvalitetnija. Gradit će se u Solinu još jedan značajan objekt, dakle nove prostorije Crvenog križa u neposrednoj blizini tvornice Coca-Cola. Dakle, što će taj projekt sadržavati i tko će se tu naći? To je jedan iznimno vrijedan projekt. Evo, ovom prilikom želim pohvaliti Crveni križ i njihove službe koji su kvalitetno pripremile taj projekt, prijavile se na taj projekt i taj projekt je odobren i ne mal projekt, vrijednosti 11,5 milijuna kuna, zemljište je otkupljeno, izrađena je projektna dokumentacija, dobivena je dozvola, izabran je izvođač radova, tako da evo, vjerujem da vrlo skoro na vrlo dobroj i atraktivnoj lokaciji će niti jedan objekt koji će prije svega služiti za građane treće životne dobi, za građane koji su potrebi njege. Tako da, evo, vjerujem da će Crveni križ znati itekako dobro upravljati s tim, a imamo neku ideju u jednoj perspektivi napraviti možda do ili negdje blizu jedan sličan objekt za invalide, za djecu invalide i odrasle invalide, odnosno djecu s posebnim poteškoćama, kako bi objedinili sve skupa na jednom mjestu i za taj dio ranjivih skupina naših sugrađana stvorili doista jedne pretpostavke da, neću reći, mogu živjeti normalnim životom, ali evo, da mogu zadovoljiti sve svoje potrebe koje su nužne za normalno funkcioniranje. U gradu Solinu to nije sve, dakle gradi se radi još nešto, ali o tom ćemo u drugom dijelu emisije. Ostanite dalje uz nas. Samo 10% kupaca redovito čita deklaracije prilikom kupnje. Moramo podržati jedni druge. Vodite računa o porijeklu proizvoda i čitajte deklaracije. One su oznaka naše tradicije proizvodnje, velike želje, truda i volje. S hrvatskih farmi i polja do vašega stola. Hvala. Hvala vama. Pevex web shop slavi rođendan i častite fenomenalnim uštedama. Posjeti naš web shop već danas jer smo za tebe snizili više od 100 artikala. Čekate i besplatna dostava na označene artikle. Pronađi ih sve i genijalno uštedi klikom na pevex.hr. Ključ ekspert, Kralja Zvonimira 103. Najmodernija radnja specijalizirana za izradu ključeva za stan, sef, potom za automobile, motocikle, brodove, autobuse, kamione te specijalne i kodirane ključeve. Ključ ekspert, izrada ključa prema bravi, adaptacija brave prema ključu, prodaja brava, kvaka, lokota, sustava master, više brava na isti ključ. Ključ ekspert. Pusti me, ispunit ću ti tri želje. Nema šanse, nosim te u Aurodomus. Uzet ću keš za odgovor zlata, kupiti investicijsko zlato ili te zamijeniti za dukat. Aurodomus, najbolji izbor za zlato. Renomirani proizvođač medicinskih pomagala ima hit proizvod na našem tržištu, a to je zaštitna maska za lice. Maska ne propušta vodu. Može se u kontinuitetu nositi čak do 6 mjeseci. Maska je posebno dizajnirana s bočnim rupicama za cirkulaciju zraka koje su zaštićene pregibima od vanjskih utjecaja. Svaku večer dovoljno ju je očistiti dezinfekcijskim sredstvom. Za potpunu zaštitu preporučujemo upotrebu zaštitne maske za lice uz korištenje DOTS dezinfekcijskog gela koji je prisutan na tržištu u više boja. Gel u sebi sadrži i važne vitamine A, D i E, a idealan je i za nanošenje i dezinfekciju ne samo ruku, već i područja oko nosa i usta. Vrhunska i nadasve udobna maska za lice Dr. Luigi dostupna je isključivo u ljekarnama. Dr. Luigi, vaš najbolji prijatelj obiteljskog zdravlja.
odabir za najam vozila. Nova Rentacar. Dobrodošli natrag i dalje pratite emisiju Potešta. Sa mnom u društvu gradonačelnika grada Solina, gospodin Dalibor Ninčević. Malo prije sam kazala, dakle, to nije sve, gradi se, radi konstantno na području grada Solina. Značajni veliki radovi nedavno su otvoreni u neposrednoj blizini sadašnjeg doma zdravlja. Dakle, radi se na dogradnji doma zdravlja, ali i izgradnji ljekarne Splitsko-dalmatinske županije. To će itekako značiti za standard grada Solina, za građane koji svakodnevno dolaze u dom zdravlja. Kako ne? Zapravo to je, evo, kao što sam rekao na otvaranju, ponovit ću ovdje da je to još jedan od projekata koji oslikava jednu stvarno iznimno dobru suradnju grada Solina i županije Splitsko-dalmatinske, odnosno ustanova kojima je županija osnivač. Zašto? Zato što mi kvalitetno napravimo pripremne radnje da bi županija ondje gdje je ona na neki način vlasnik mogla investirati, odnosno ulagati. Takav je bio slučaj kad smo otvarali ovaj vrtić i školu priko vode, takav je slučaj i sada. Grad Solin je pripremio zemljište, očistio lokalitet, premjestio u suradnji s HEP-om trafostanicu i naravno i pojavili su se, odnosno dogovorili smo se sa županijom, odnosno domom zdravlja i ljekarnom Splitsko-dalmatinskom, da se napravi objekt ljekarne na tom prostoru i aneks, odnosno dogradnja prostora za potrebe doma zdravlja. U prizemlju tog novog objekta bit će smještena najmodernija, suvremena i jedna od najvećih ljekarni na području županije Splitsko-dalmatinske, a na katu tog objekta bit će smještene 4 ordinacije opće medicine, a ono što je isto tako važno, u prostoru sadašnjeg doma zdravlja oslobodit će se neki prostori koji će, evo ja vjerujem da ćemo nekako i dogovori se da se proširi recimo ordinacija pedijatrije kako bi tu pedijatrijsku skrb za našu najmlađu djecu podigli na još veću razinu i osigurali još bolje materijalne uvjete rada. Kad smo još kod pedijatrije, moramo svakako spomenuti da je jedna pedijatrica u gradu Solinu otišla u mirovinu, zamijenio je liječnik obiteljske medicine. Druga pedijatrica je također pred mirovinom, ali još uvijek radi. Solin neće ostati bez pedijatra. Neće ostati, iako moram reći da doktoricu Danasin, doktoricu Obradović, teško će bar u jednoj bližoj perspektivi bilo ko moći zamijeniti. Oni su godinama, rekao bi, desetljećima skrbili o našoj djeci, pa praktično evo gotovo svima nama zajedno. Ali u tom kontekstu imamo naravno razgovore i sa županijom, imamo čvrsta obećanja od ravnatelja doma zdravlja i od župana da Solin kao najmlađi grad u Hrvatskoj neće ostati bez pedijatara. Najmanje 2 tima će biti i dalje, a ukoliko se pokaže potreba s obzirom na broj djece, grad Solin je voljan sufinancirati 3. pedijatrijski tim. Problem pedijatara nije samo evidentan, odnosno nije samo problem u gradu Solinu, njih nema ih dovoljno, ali evo, županija je plaća, odnosno postavljena specijalizacija određeni broj liječnika i ja vjerujem, evo, da će kroz godinu 2 dana jedno ili dvoje doći u grad Solin. Moram ovdje svakako spomenuti i jedan veliki biser grada Solina, to je Salona, neiskorišteni potencijal grada Solina. Mnogi se pitaju kako će izgledati novi model upravljanja u koji će biti uključen i grad Solin. Dakle, radi se strategija upravljanja Salonom. U kojoj fazi ta strategija i što možemo u narednom razdoblju očekivati? Hoće li Salona doista dobiti jedno mjesto koje zaslužuje? Da, ovo ste dobro rekli. Salona kao jedan od najznačajnijih i najvećih antičkih lokaliteta u Hrvatskoj po svom značenju još uvijek nije dovoljno valorizirana i prepoznata onako kako bi trebala. No da ne ispane da evo mi kao grad Solin mislimo ili smatramo da arheološki muzej radi loše, dapače to je ustanova najstarija, arheološki muzej u Splitu je jedna od najstarijih muzejskih ustanova u Republici Hrvatskoj koja je više od 100 godina uspješno skrbi i čuva, rekao bih, Salonu. Sjetimo se samo Don Frane Bulića i svega onog što je slijedilo iza. Međutim, ono što je potrebno danas Saloni, potrebno je jedan novi iskorak u smislu bolje valorizacije prezentacije Salone. Upravo zbog toga, evo na moju i na sreću grada, uspjeli smo na neki način dogovoriti i ishodovati od Ministarstva kulture da nam se povjeri izrada novog modela upravljanja Salonom, naravno u koji su uključeni svi relevantni subjekti, dionici od Arheološkog muzeja u Splitu, konzervatora, Ministarstva kulture, Ministarstva turizma, Ministarstva europskih fondova koji će, ja vjerujem, kao strateški projekt biti uvršten u planove strategiju razvoja Republike Hrvatske kako bi se mogao realizirati ovaj integralni program Salona.
izrada tog plana upravljanja je sada u fazi, da rekao bih da je u završnoj fazi. Ona će biti gotova za neka dva mjeseca. Naravno da ćemo na vrijeme, vjerojatno kako se sada izbore pričekat ćemo saziv novog gradskog vijeća, kako bi još jedan put svi zajedno mogli donijeti odluku i kako bi u konačnici gradsko vijeće to moglo potvrditi. Ali ono što je važno i što želim građanima reći, u novom modelu upravljanja salonom grad Solin će biti puno više uključen, jer evo reći ću, mi sa te stručne strane ne možemo zamijeniti ni konzervatore ni arheologe, ali vjerujem da niko ne može i ne želi voditi toliko dobro računa kao građani Solina na čijem se području salona nalazi. Treba biti svjestan još jedne stvari kad je u pitanju salona, dakle ima brojne prednosti ali i nedostatke. To je velika površina, to je otvorena površina, dostupna svima. Ali ima brojnih privatnih parcela u sastavu salone. To je ogromna površina, mislim da je nekih 80% još uvijek u privatnom vlasništvu. Međutim, ono što je važno, treba se u ovom trenutku koncentrirati, a plan upravljanja upravo ide u tom smjeru, treba se koncentrirati u ovom trenutku da ono što je do sada istraženo bude na pravi način i održavano, konzervirano i prezentirano, a isto tako da u nekim budućim koracima kad salona, odnosno ta ustanova bude samoodrživa i bude stvarala prihod naravno i dobit, i da na neki način može se dalje otkupljivati i dalje istraživati salona, naravno sve uključujući vlasnike zemalja koji imaju svoje zemljište unutar salona. Što je sa Šupljom crkvom i Rižinicama? Pa to su dva iznimno vrijedna lokaliteta, starohrvatska lokaliteta na području našeg grada, kojima isto tako želimo pridodati puno veću pažnju. Oni su u nadležnosti Muzeja hrvatskih arheoloških spomenika, druge muzejske ustanove s kojim isto tako imamo odličnu suradnju. Rižinice su sada u fazi isto tako da je odobren jedan europski projekt. Upravo ovih dana onaj dio koji se odnosi na grad Solin je izabran izvođač radova za arheološke radove. Još su tu partneri Županijska uprava za ceste i općina Ljubuški iz Bosne i Hercegovine, ali Županijska uprava za ceste će izraditi jedan parking vidikovac onda što se tiče samog lokaliteta. Isto tako što se tiče Šuplje crkve, znamo da u suradnji sa školama želimo prije svega sačuvati taj lokalitet, želimo da on bude prepoznatljiv. U suradnji sa Hrvatskim vodama i ŽUC-om radimo na jednom projektu izmještanja onog korita rijeke Jadro, kako Šuplja crkva ne bi više plavila, ne bi naravno bila pod vodom, i kako bi se mogla ona prezentirati na pravi način, jer jedan i drugi lokalitet s obzirom na svoju starohrvatsku povijest i značenje u hrvatskoj povijesti još uvijek nisu dovoljno valorizirani niti prezentirani prema javnosti. Međutim, kad to spominjate, ne možemo zaboraviti ni Gospin otok, ni Baziliku koja je, na našu sreću, se prije nekoliko mjeseci otvorila. Zapravo, sve ovi lokaliteti koje nabrajamo nas stavljaju u situaciju da, a to piše u strategiji razvoja grada, a posebno u strategiji razvoja turizma, da Solin doista želi biti prepoznatljiva destinacija i kulturnog, i prirodnog, i vjerskog turizma. Kad govorimo i o prirodnom, i o kulturnom, i o vjerskom turizmu, za sada turizam stoji ne samo na području grada Solina, nego na području cijele Hrvatske. Nadamo se da će s ljepšim i toplijim vremenima i broj turista rasti u našem gradu. Dakle, imamo dva velika hotela, pored toga otvorene su i brojne privatne kuće za odmor. Međutim, najavljene su i neke nove investicije u turizmu, nekoliko privatnih hotela, apart hotela. Je, to u pravu ste. Naravno da prije ove krize smo mi bilježili, mislim, ne možemo se uspoređivati s nekim gradovima koji su na moru, ali što se tiče brojki, gotovo u postocima mi smo imali godišnji rast i noćenja i u broju dolazaka po nekih 40%, što je iznimni su pomaci u odnosu na prije, a to je rezultat toga je naravno i dva velika hotela, rezultat toga je sve više privatnih iznajmljivača. Evo, ja vjerujem da će se smirivanje ove situacije to puno razbuktati, a izgradnjom ovih sadržaja i stavljanjem u funkciju, ta turistička ponuda grada Solina će dobiti još više na važnosti i zapravo biti ono čemu težimo svi mi zajedno u gradu Solinu, a i građani Solina. Nekoliko puta ste spomenuli da je vaša želja da svaki mjesni odbor ima i svoje dječje igralište. Radi se na obnovi dječjih igrališta, gradnji novih, tako je nedavno uređeno u mjesnom odboru Sveto Kajo uz salonu dječje igralište. U Mravincima je također uređeno dječje igralište. Što je dalje u planu?
Pa im rekao bih da idemo u dva smjera, u dva pravca, je prije svega pravilno održavanje i oplemenjivanje postojećih igrališta i parkova za djecu. Vi ste dobro spomenuli, uredili smo potpuno i igralište u Bubićima do reciklažnog dvorišta, stavili nove sadržaje. Evo, sada ide promjena podloge u Svetom Kaju do crkve Svetog Anastazija, uredili dječje igralište u Mravincima, street workout postavili dole u Podinama, igralište u Kućinama. Isto tako uredili, nadopunili sadržajima igralište na Trokupi ispod policije. Ako bude sve u redu i ne bude većih arheoloških radova i istraživanja, tu će niknuti još dva manja igrališta za basket i za mali nogomet. A evo, sad ću reći jednu novost, u tijeku je javna nabava, radovi nisu zahtjevni. Na parku na širini će uskoro niknuti prvi skate park u Solinu i vjerujem, ja ne znam, možda u Splitu ima na jednom mjestu, bit ćemo prvi grad gdje će on biti. Vjerujem, s obzirom na broj djece i broj djece i mladosti, da će se itekako dobro pokazati. Tako da ako se dobro pokaže, ićemo i po drugim mjestima odboriti. Spomenuli ste malo prije i srednju stranu, dakle kako funkcionira reciklažno dvorište u srednjoj strani i možemo li očekivati uskoro i gradnju još jednog predviđeno, još jedno reciklažno dvorište? Pa evo, sad s odmakom malo vremena, ja vjerujem da i naši sugrađani koji su se opravdano u tom trenutku brinuli šta to reciklažno dvorište znači, evo, nekako i uvjeravanjem i edukacijom i svim ostalim što je bilo, pa rekao bih i upornošću, to reciklažno dvorište je najmodernije otvoreno, opremljeno i zapravo vjerujem da su se sugrađani koji tu žive uvjerili da to nije nikakav novi Karepovac, da pače da je sada što se tiče gospodarenja otpadom, što se tiče i onog odlaganja smeća koje je bilo poviše reciklažnog dvorišta, da je sada situacija puno bolja. Nema neugodnih mirisa, nema nosenja vjetrova, nema pustih kamiona kako je bilo govora. Dapače, vjerujem, a to potvrđuje i veliki broj djece koji je tu, da ta jedna kompatibilnost s jedne strane tih javnih sadržaja i modernog reciklažnog dvorišta je itekako moguća. Što ste spomenuli, nama je zakonska obveza s obzirom na broj stanovnika imati dva reciklažna dvorišta. Sada smo u fazi da smo kroz prostornu plansku dokumentaciju, odnosno prostorni plan, predvidjeli lokaciju i za drugo reciklažno dvorište koje će vrlo vjerojatno biti u industrijskoj zoni na Karabašu, znači udaljeno od kuća, ali evo, o tom potom kad ćemo ga početi raditi. U gradu Solinu uskoro će biti, odnosno uz grad Solin, vidjet ćemo, dakle, točno, vi ćete sad pojasniti lokaciju građevinskog, odnosno reciklažnog dvorišta za građevinski otpad. To je jedna velika novost koju mnogi građevinari zapravo očekuju. Ne samo građevinari, nego i građani. Naime, imamo sad situaciju da ti divlji deponiji niču svuda po gradu, ne samo u Solinu, nego u svim mjestima. Mi smo lani imali jednu ogromnu akciju gdje smo potrošili gotovo pola milijuna kuna u sanaciju divljih odlagališta. Većinom su to šuti i građevinski materijal bio i ove godine ćemo napraviti isto. Evo, Cemex, tvrtka Cemex u suradnji prije svega sa gradom Kaštelima, jer se nalazi na području Kava, na području grada Kaštela, radi najmodernije reciklažno dvorište za građevinski otpad i naravno da će ono biti dostupno kako građevinarima, tako svim građanima da mogu legalno odvoziti građevinski materijal i onda više neće biti opravdanja da nemaju gdje s njim, da pa će tu u blizini imat će mogućnost uz vrlo povoljne, gotovo simbolične cijene odlagati taj materijal. Na samo smo kraju emisije, kako vi vidite grad Solin u narednom razdoblju? Pa, grad Solin u narednom razdoblju vidim prije svega da ovaj nesretni virus bude iza nas, da se vrati normalan život. Grad Solin vidim i dalje sa pozitivnim trendovima u smislu demografije, jer sve ovo o čemu smo mi pričali, doista brojni ti projekti, i vrtića i škola, i projekti što se tiče prirodne, kulturne baštine i svega ostalog, bi bilo mrtvo slovo na papiru, ne bi služili ničemu ako ne bi bilo života, ako ne bi bilo djece. Prema tome, vjerujem da će se ovi pozitivni trendovi, demografski trendovi nastaviti dalje. Ono o čemu ćemo mi težiti, stremiti, je to da započete projekte završimo, a naravno da planiramo i bude kako bi život naših sugrađana, poglavito mladih i obitelji, ali život i naših umirovljenika, jer oni su svojim doprinosom i kroz svoj rad i kroz svoj život koji su posvetili gradu Solinu, dali nemjerljiv doprinos upravo da Solin bude ovakav kakav jest. Znači, evo, vjerujem, znači da ćemo završiti započete projekte i imamo u planu mnoge projekte koji će dati jednu dodatnu vrijednost životu
naših građana i u gradu Solinu, a naravno i kako bi i ovim javnim sadržajima i svim programima koje radimo, svim kategorijama naših stanovnika život učinili puno ljepšim i ugodnijim u, rekao bih, u najmlađem gradu u Hrvatskoj. U sljedećem mandatu, dakle, tko god bio gradonačelnik, imat će samo jednog zamjenika, gradsko vijeće će imati manji broj vijećnika, što će to značiti? Pa, što se tiče grada Solina, to nije dobra odluka, mislim, zakon je takav i treba ga poštivati. Vlada, odnosno zakonodavac, se rukovodio određenim uštedama i to je dobro, smanjuje se broj vijećnika. Međutim, grad Solin koji, evo, vjerujem, kad bude popis stanovništva, koji je odgođen sada na jesen zbog ove situacije, će pokazati da u Solinu živi sigurno blizu 30.000 stanovnika. Stoliko zahtjevnih infrastrukturnih i projekata i održavanja i svih drugih stvari koje treba raditi, mislim da je bilo bolje da ima i bilo kudi kamo potrebnije da ima dva zamjenika. Međutim, evo, snaći ćemo se nekako i ovako, tako da, evo, čvrsto vjerujem da funkcioniranje grada ne čini jedan čovjek. Znači, ja kao gradonačelnik i bilo ko drugi koji eventualno sutra bude izabran ili građani ga budu birali, sam ne može ništa napraviti. Ni sa jednim, ni sa dva zamjenika. Funkcioniranje grada čini kvalitetna gradska uprava, kvalitetni ljudi koji rade u gradskoj upravi i ustanova u vlasništvu grada, a da je tome tako, evo, ja doista mogu biti sretan i ponosan, jer da nije tako, svi ovi brojni projekti o kojima smo govorili niti bi bili pripremljeni, niti bi se mogli realizirati. Hvala vam lijepa na gostovanju. Hvala i vama. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja još jednog izdanja emisije Potešta. Budite s nama i za tjedan dana. Do tada srdačan pozdrav i laku noć.